Prvopriče slike Tonija Komiš i Dijana Tonića, koji će nas također pozdraviti. Jedan Thank you.
nastanio naša mala dječja srca. Na dan naše prve svijete pričiste, mene je zapala dužnost da se u ime svih prvopričesnika zahvalim i kažem veliko hvala svima koji su nam omogućili ovaj današnji dan. Hvala dobrom i milostivnom Bogu koji nas u svojoj božanskoj promisli stvorio za ovaj svijet i dozvolio da ga danas primi u svoje srce. Hvala našim dragim obiteljima, našim očevima i majkama koji su nas rodili, odgojili i odhranili, koji se za nas svakodnevno brinu, vodeći nas kroz sve radosti i žalosti našeg dječjeg života. Hvala našem kuberučku, Raženku, sestri Mariji koji su nas zadnje spremali i pripremili za ovaj dan. Hvala pjevačima koji su svojim pjevanjem uzvali čadovku našu radost. Hvala svima vama koji ste zajedno s nama slavili molitvu. U ime svih prvopričesnika, ja vas molim da se za nas i svu djecu i mlade naše župe svaki dan molim, da nam svojim primjerom pravi put pokazuju. Jer što god mi budemo bolja djeca i vaša će starost uz nas biti ljepša, veselija i sretnija. Svima velika hvala, a dragi Bog neka svima uzrati svoju ljubav.